Ja sam žrtva Stipe Matića, vlasnika M-San grupe i njegove firme PP Orahovice iz Orahovice, njegovih direktora iz Orahovice, Vlade Čondić i Darka Dukarića. 2012. sam potpisao ugovor 2 godine poslovne suradnje sa njima, gdje sam ja od njih vukao hranu i lijekove, a njima isporučivao svinje. Imao sam vlastitih 300 krmača, da bi oni meni umjesto posle 3, tek nakon 9 mjeseci poslali prvi obračun, u kojem su prikazali da smo napravili 5 miliona kuna gubitka, što je totalna laž. Stavili su u obračun stavke da sam kupao krmače od njih, ja nisam ni jednu kupio. Stavili su odojke da sam kupao, ja sam imao vlastitu reprodukciju nakon toga, a ugovor je na 2 godine. Kad sam vidio da će za 2 godine gubitak biti 15 miliona kuna, dao sam punomoć odvjetničkom uredu Zvonimir Hodak i Tanji Vranjican Đerek, koji su poslali opomenu, podigli tužbu za privremenu mjeru za raskid ugovora, da bi mene 13. veljače 2013. nazvali se Trgovačkog suda u Osijeku, da je pokrenut stečajni postupak koji je nije uzet u obzir ni kaznene prijave koje je Kodak podigao, ni privremena mjera, da bi 15.2. moja farma, koja je procijenjena 20 miliona kuna, koju je financirao HBOR, država, Svjetska banka je financirala, u 48 sati otišla u stečaj i da bi se na kraju istragom ispostavilo otvoren je stečaj bez potrebne dokumentacije na osnovu zahtjeva Orahovice na memorandumu. Iza svega stoji Stipo Matić, Darko Dukarić i Vlado Čondić, i Stipo Matić mi je osobno rekao da će me zgaziti. A dajte mi reći, gospodine, da li vama prijeti samo gubitak farme ili doma? Ja sam je već izgubio. Prodana je, kako? Ona je sada prodaje Trgovački sud, međutim sada je... A vaša obiteljska kuća, što je sada? To nije. Zemlju sam izgubio, strojeve su mi odvezli sa farme, interna kontrola MUP-a je, imam papir, koja je napravila kontrolu da su protupravno registrirani strojevi, to imam na papiru MUP-a Republike Hrvatske, međutim u policiju u Orahovici ništa nisu po tom pitanju reagirali. Dok bi mene Orahovica prijavila, također su ukrali 1300 svinja mojih, koje sam dobio u Mikanovcima, ti svinji nikada nisu završili u klaonici, a putni listovi državni su napravljeni da idu u klaonicu Valvita, i tako da, evo, znači, spregom Stipe Matića, državnog odvjetništva i Trgovačkog suda u Osijeku, konkretno suca Viktora Palića, meni je ukradeno 30 miliona kuna.